Pa ja sam, moram priznati da sam ja više da se što veći postotak dijeli ravnomjerno. Prvo, zato što oni najgledaniji klubovi, a to je prvo Hajduk, pa onda svi ostali, znači velika četvorka, njima taj novac će dobiti 100.000 eura plus ili minus u odnosu na nekakav ukupan nekakav ravnomjernu podjelu, ne znači puno. Jel? A znači puno Gorici, znači puno Varaždinu, znači puno ovima dole. A oni neće, kako god se postavili, kako god imali medijsku, ne znam kakvu, ako ti raspodjeljuješ sredstva po tome koliko tko ima gledatelja, opet imaš nekakvu rang listu. Jel? I sad neki koji su dole neće nikad moći sustići ove gore. Tako da ja sam... Zato mislim da je ipak nekako rješenje honorirat rast. Postup. Ali, razumiješ, šta ćeš onda, recimo, Hajduk padne sa prosječnih 12.000 na 9.000, sad će ih kažnjavati. Pa nije neki, znaš, okej. Okay, a najgledaniji? Znaš, ovih 25% ćeš dijeli po plasmanu, ovih 25% po tom kriteriju. Jer ovo što pričali smo Jože i ja o tome i kako to Gorica radi, kako to rade ostali klubovi, ima osjećaj se premalo trude da privuku ljude na stadion. Mhm. Ako ništa, klince koji treniraju u tom klubu. Ne može, to stoji. Ne može se dogoditi Lokomotivi da recimo na protiv Osijeka recimo koliko bilo? 500 ljudi gore dolje. Pa imaš 300 klinaca koji ti treniraju nogomet. Mm. Dovedi njih iz neke roditelje, podijeli te karte, napravi nešto. I imaćeš, opet ono što smo rekli, imaćeš malo drugačiju kulisu, imaćeš drugačiju scenografiju. Slažem se. Ja, evo kažem, ja, moj nekakav idealni pogled na to kako bi se dijelilo, ja bi čak stavio 75% svima jednako, ovih 25% bi stavio plasma na ljestvici, da ne bude svejedno jesi li peti, šesti ili sedmi, što trenutno je. Plus, evo, ako je potrebno to uključiti ove gledatelje, ako je to klubovi žele, ja ne znam to klubovi žele uopće. Jel, pa najčešće da li, ne žele. Jer, da li ne, njima da rađe daj mi novac bez da ne moram ništa raditi. Pa čak i sad nije, jer... Pošto se ne zna kako će se novci raspoređivati, svi hoće biti peti. I mi, i Belupo, i to, jer nije sve jedno. Zbog plasmana. Jer je moguće da će ti plasman nositi možda 2 milijuna kuna razlika. To je, zato kažem, i po meni je to u redu da se plasman honorira. Ali kažem, ovo što se tiče gledanosti, to je na klubovima neka odluči što žele i na koji način će to. Ako će to ići, ja već pretpostavljam, ako će to ići, da će ići oni najjednostavniji način, ajmo rangirati klubove po posjećenosti, pa ćemo onda po tome. Ovoga dijelita, tu se a to zna, je loš. A to se zna. A to je loš. Mislim, zna se ko će biti prvi četiri, zna se gdje će biti ostali, ali kažem, na klubovima je, kažem, koliko su klubovi uopće bili uključeni u općenito da izreknu svoje stavove, jel? Šta njima bitno, jel? Šta oni žele da tom ugovoru bude, je li to prepušteno Kustiću i ekipi u vrhu HNS-a, pa evo vi dogovorite, mi vam vjerujemo, evo, imamo ono, bianco ček potpisujemo, vi znate šta je najbolje. Jel? A manje više je bilo tako. Pa pogotovo se bojim. Pogotovo sad u ovom, kad je propalo s Endorfinom sve, to je više bilo spašavanje obraza. Da. Amo riješi to čim prije, čim tiše, šta bolje izvući. I eto, silom prilika, odnosno konstelacijom nekakvih povoljnih zvijezda, si uspio izvući dobar ugovor. Ali generalno niti su klubovi bili uključeni, niti je bila nekakva javna rasprava, na kraju krajeva javno pogodbom je. Pogodbom, tako imaš razgovor telefonski sa ovim mojim dva sastanka. Ali kažem, puno se pričalo o potrebnoj udruga prvoligaša i sve. Ja se 100% slažem s tim. Ali klubovi to ne žele, to je ključ. No, većina klubova to ne žele. Znači, to je ključni problem, jel? Da oni to žele, pa ko bi ih spriječio u tome, jel? Ali jednostavno klubovi to ne žele i to je ono što je ključ. Gdje ti imaš, znači, u tim klubovima, ajmo reći, nesvjesnost o tome šta se sve može poboljšati. Jel? Ili jednostavno se bave svojim problemima, pa ovo je neka pitanja općeg dobrobiti lige i možda i nije toliko ovoga u prvom planu.